Ja sam Madalena, inače iz Italije. Došla sam u Hrvatskoj 2015. godine, znači tu sam već 6,5 godine i radim u Centru za mirovne studije u Zagrebu. Vodič smo odlučile pisati u CMS-u jer smo skužile da u našem sektoru organizacije civilnog društva, a generalno rad sa ranjivim skupinama, je važno prepoznati kako smo mi kao pojedinci, mi kao kolektiv, kako bismo se mogli svakodnevno nositi sa nekom stresom i nekom težinom koji naravno imamo zbog tipa posla koji radimo. A kako bi to ne bi postalo trajno stanje, smo odlučile mi, autorice koje inače radimo sa izbjeglicama i drugim migrantima, kako bi taj stres i ta težina kad se susremo sa kršenjem ljudskih prava ili slične teme, da ne bi postalo trajno stanje, nego kako bismo mogli onda raditi na nas. Burnout Aid projekt smo počele upoznat kad smo počele pisati vodič. Znači, nam je bio potrebno kao alat, kao inspiracija i motivacija za rad. I onda smo sudjelovale u treningu Burnout Aid projekt koji ste organizirali i tamo nam je bilo jako drago vidjeti kako različite aktere, različite udruge, različite žene, aktivistinje su prepoznali važnost teme i kako zapravo, iako smo svi bili iz različita sektora, smo odlučili se biti zajedno i učiti nešto novo. I ovo što nam je bilo jako važno vidjeti je prepoznavanje važnost baviti se mentalnom zdravlje ne samo kao pojedinci, nego baš kao radni kolektiv ili politički kolektiv ako pričamo o aktivistima, jer smatramo da taj balans je ključno za onda dobrobit svima. Taj dio vodiča koji sam pisala iz perspektive Madalena. Ja nisam psihologinja, nego aktivistkinja. I mislili smo kako je važno podijeliti te alate koji su nam dale te psihologinje koji su radile s nama, te stručnjakinje. I te vježbe mogu biti ili neka vrsta to pisanje, racionaliziranje stanje. Naprimjer, na vodiču ćete naći ta vježba koja se zove kontinuum, gdje vidimo kako smo, koji se izvor stresa, šta nam stresira tijekom radnog dana ili političke aktivnosti koje radimo, ili neke druge vježbe koje su više približavaju tijelo i to, na primjer, duboko disanje ili da, neke te vježbe koje uključuje i tijelo. I to sve je važno jer mislimo da prvi korak koji svi mi moramo napraviti je taj self-assessment i vidjeti, osvijestiti kako smo zapravo, malo stati i razmisliti kako smo mi kao pojedinci. Centar za mirovne studije već nekoliko godina radi na temi jer puno od nas kao radnike, kao aktivistinje često se susreću sa neke nepravde, kršenje ljudskih prava i teško je svakodnevno raditi na ovim temama i projekt kao Burnout Aid projekt je prepoznao isto tu važnost i da organizacije civilnog društva se bavi time, prepoznaju tome i isto prepoznaju kako je važno se baviti time i ko pojedinci i ko radni kolektiv i na taj način onda kolektivno raditi na naši dobrobit. Ja radim u timu koji se bavi azilom, migracijama i ljudska sigurnosti i najveća težina s kojom se susrećemo već 6 godina je kršenje ljudskih prava od strane naše institucije, pogotovo na granici između Hrvatske i Srbije i Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I rekla bih da najveći izvor stresa je zapravo to svakodnevno se susret sa ljudima koji jesu traumatizirani, koji su prošli i preživjeli neko nasilje i tortura i onda raditi s tim, sa osobama koji su onda to doživjeli, nama onda poziva ta sekundarna traumatizacija i isto taj osjećaj bez moći.